Marijane, dobar vam dan i dobrodošli u emisiju Ritam dana. Hvala, hvala vama na pozivu i dobrodošli na naš Filozofski fakultet. Udruženje studenata socijalnog rada pod nazivom ZAMFIS postoji već od 2010. godine, pa evo za početak našeg razgovora recite nam nešto više o ovom udruženju, šta su njegovi ciljevi, koliko ima članova. Da, Udruga studenata socijalnog rada ZAMFIS osnovana je 2010. godine i broji sad 40 članova. Cilj udruge je da skrbi za studentska prava, poboljšanje socijalnog položaja samih studenata te suradnja sa ostalim udruženjima, udrugama na samom sveučilištu, te promicanje jednog od glavnih ciljeva i zadaća jest volonterizma kod studenata, jer danas sutra će im biti neophodno za samu praksu i rad u svojoj struci. Evo, spomenuli se i saradnju sa drugim udruženjima studenata, pa da li možda pored tih udruženja postoji saradnja sa nekim drugim organizacijama? Znači, što se tiče suradnje sa udrugama, kako na sveučilištu, tako i šire, moram reći da je ona uvijek prisutna. Bitno je naglasiti, znači, da je ona uvijek prisutna iz razloga što zajedno možemo postići više. Jer kad se studenti udruže, kako se kaže, kad se male ruke slože, sve se može. Tako bitno je da radimo na promicanju samih studentskih prava, a zajedno možemo učiniti doista puno. Evo, malo prije ste spomenuli da ZAMFIS na različite načine pomaže studente kao i njihovo stručno usavršavanje, pa na koje načine to postižete? Evo, kao što sam rekao u predstavljanju same udruge, znači bitno je da se borimo za prava studenata, a glavna zadaća jest poticanje studenata na svijest o volontiranju. Jer koliko god mi imamo prakse u našem obrazovanju, toliko i nemamo, ako smijem tako da kažem. I kroz različite aktivnosti, van nastavne aktivnosti, znači tipa volontiranje, student se može dosta više obrazovati. Evo, govorili ste i o volontiranju, pa da li su studenti u stvari, koliko su oni zainteresovani da učestvuju u vašim aktivnostima? Što se tiče zainteresiranosti, moram reći da, kako se ono kaže, uvijek u obitelji imaš crnih ovaca, ali što se tiče same naše udruge i naših članova u udruzi, moram priznati da su dosta zainteresirani za suradnju, jer koji god doba dana, noći pozoveš članove da treba nešto odraditi, on se uvijek odazovu. Znači, bitno je samo zovnuti. Udruženje ZAMFIS obilježava i Svjetski dan socijalnog rada. Planirano je niz aktivnosti, pa evo recite nam nešto više o tome. Da, odabrali smo znači tjedan socijalnog rada kroz provedbu različitih aktivnosti. Počeo je, znači, to je juče je počeo, svečana ceremonija otvaranja je danas na Filozofskom fakultetu Sveučilišta u Mostaru, 15 sati, amfiteatar Gabriel Jurkić. Juče smo imali posjetu Domu Sveta obitelj. Znači, u sklopu tjedna socijalnog rada želimo da naši studenti koliko toliko posjete ustanove u kojima djeluju naši sami socijalni radnici, naše kolege iz struke. Danas je, znači, svečana ceremonija otvaranja. Sutra također imamo, znači, svečana ceremonija otvaranja i imamo tribinu koju vodi Janja Milinković, magistar socijalnog rada, te sutra u 2 sata imamo također tribinu koju vodi naš viši asistent Ilija Krišto. U četvrtak, kako želimo povezati ujedno dan djece s Down sindromom, imamo prezentaciju filma Lijepo mi je s tobom, znaš, koji se bazira na samu temu Down sindroma. U petak udruga Bohemsa, znači imamo suradnju s njom, organizira projekt Sunčana strana dlana. Znači, povezanost između tih naših udruga postoji već niz godina i na taj način želimo, znači, imamo cjelodnevno druženje sa djecom s Down sindromom. Tako da ćemo s time završiti naš tjedan socijalnog rada. I evo, prije nego završimo naš razgovor, recite nam koji su to budući planovi ZAMFIS-a. Znači, cilj nam je da se zadržimo, da odrađujemo one projekte koje je udruga do sad provodila ovih 6 godina svog postojanja, a za budućnost imamo u planu suradnju sa
studentima defektologije u provedbi projekta vezano sa djecom s autizmom, ali onaj, to se još trebamo usuglasiti, a o tome ćemo pričati kasnije. Naravno, projekti su tu da se naši studenti, ajmo reći, ohrabraju na neki način, da im se pruža mogućnost napretka i projekti, novi projekti će uvijek postojati i provoditi se. A naravno, u tom svemu nam pomaže i naš studentski zbor koji neprestano bodri na nas i pruža nam mogućnosti kako studentima, udruženjima, svima zajedno. Marene, hvala vam mnogo na ovom razgovoru. Hvala vama.